najaviti. Ono što je tema Radničke fronte, pa već od samih početaka ovog problema, a to je rješavanje problema stranih radnika. Naime, rješenja koja se, pod navodnicima rješenja koja se pojavljuju u javnosti od desnice i od liberala su krajnje neadekvatna, dok desnica huška na migrante, huška na strane radnike i daje jedan ksenofoban odgovor na ovu situaciju. Liberali također namjerno i manipulativno tu cijelu situaciju prikazuju kao normalnu, dakle uvoz ogromnog broja stranih radnika, pri čemu je vlada ta koja balansira između jednog i drugog odgovora i osigurava u tom robovlasničke radne uvjete. Ova vlada je danas u 21. stoljeću u Europi odgovorna za robovlasničke radne uvjete. Mi smo jedina stranka u Hrvatskoj koja se ovim problemom bavi nepristrano i ono što je najvažnije iz perspektive zaštite radničkih prava. Da bismo zaštitili radnička prava, mi moramo, i to je ono što smo odlučili napraviti danas, vratiti kvote uz niz političkih, programskih rješenja koje smo jučer objavili na vlastitim stranicama, stranicama Radničke fronte, gdje će biti cijeli program posvećen rješenju ovog pitanja. Ono što je najvažnije, na što želimo staviti naglasak, je potreba da se vrate kvote u Zakon o strancima.